Treća saborna poslanica svetog apostola Jovana Bogoslova. Glava 1. Pozdrav Gaju. Radost zbog hrišćanskog života i gostoprimstva. Diotref i Dimitrije. Starješina Gaju ljubljenome, kojega ja zaista ljubim. Ljubljeni, molim se da u svemu dobro napreduješ i zdrav da budeš, kao što ti dobro napreduje duša. Jer se obradovah veoma kada dođeše braća svjedočeći u istini tvojoj kako ti u istini živiš. Od toga nemam veće radosti nego da čujem kako moja djeca žive u istini. Ljubljeni, vjerno činiš što god radiš za braću i za namjernike, koji posvjedočiše tvoju ljubav pred crkvom i dobro ćeš učiniti ako ih ispratiš dostojno Boga. Jer imena njegova radi iziđeše ne primajući ništa od neznabožaca. Mi smo dakle dužni primati takve da budemo saradnici istini. Pisak crkvi, ali Diotref, koji želi da bude prvi među njima, ne prima nas. Zato ako dođem, spomenuću njegova djela koja tvori, ružeći nas zlim riječima, i nije mu to dosta, nego sam braće ne prima i zabranjuje onima koji bi htjeli da ih primaju i izgoni ih iz crkve. Ljubljeni, ne ugledajte se na zlo nego na dobro. Koji dobro čini od Boga je, a koji zlo čini nije vidio Boga. O Dimitriju su posvjedočili svi i sama istina, a i mi svjedočimo i znate da je svjedočanstvo naše istinito. Mnogo imadoh da pišem, ali neću mastilom i perom da ti pišem, nego se nadam da ću te uskoro vidjeti i usmeno ćemo govoriti. Mir ti, pozdravljajte prijatelji, pozdravi prijatelje po imenu, amin.